Pozdrav, ja sam Islavni inspektor i u današnjem kratkom videu ću vam predstaviti Fiat Pesto iz 2018. godine sa pređenih 115.000 km. Vozilo opremljeno 1.2 benzinskim motorom snage 51 kW. Od važnije opreme na vozilu možemo izdvojiti prednja svjetla za maglu, aluminijske kotače sa ljetnim gumama 15 cola. Vlasnik uz ovaj set daje još jedan dodatni set aluminijskih kotača s gumama. Vozilo ima stražnja stakla tonirana, panoramski krov, dobrom je stanju. Ovdje ima manjih oštećenja na stražnjem blatobranu. Također ovdje se ogulila boja. Vozilo smo provjerili i s našim mjeračem za debljinu laka kako bismo utvrdili da li je vozilo bilo naknadno lakirano. Unutrašnjost u dobrom stanju, sjedala nisu pohabana. Vozilo ćemo sada i pokrenuti. Vozilo uredno radi, nema nikakvih grešaka na kontrolnoj ploči. Od važnije opreme možemo izdvojiti kožni multifunkcionalni volan sa tempomatom, dodirni zaslon, automatski klima uređaj, prednje podizače stakala na struju, USB i AUX priključak, također panoramski krov. Vozilo smo provjerili s našim dijagnostičkim uređajem te smo utvrdili da na vozilu nema nikakvih kvarova, odnosno grešaka. Izvrstan mali gradski automobil u dobrom stanju, male potrošnje i pouzdanog motora. Ovaj automobil možete rezervirati na Neostar platformi, na njega vam nudimo 12 mjeseci jamstva, te ga je također moguće financirati putem leasinga. Očekujem vas na probnoj vožnji, hvala vam i lijep pozdrav.